Prije svega želim da čestitam našim momcima, našim uzdanicama, našim herojima. Hvala vam što na najbolji mogući način predstavljate Bosnu i Hercegovini. Čestitam na ovom uspjehu koji ste imali i ne sumnjam u uspjeh koji ćete imati u A diviziji. Ministarstvo kulture i sporta kantona Sarajevo i vlada kantona Sarajevo će uvijek stajati iza vaših rezultata i podržavati vas kako bi pravili još bolje. To smo opredjeljeni, to je naše čvrsto opredjeljenje. Na vama ostaje budućnost i ove države i sporta, prema tome mi smo tu da vam damo svu moguću podršku da ostvarite što bolje rezultate. Ovo ministarstvo i kanton Sarajevo uvijek imalo razumijevanje i ovom prilikom kao potpredsjednik Košarkaškog saveza se zahvaljujem na ovom prijemu i na podršci Ministarstva kulture i sporta, a pogotovo Midvara Kuća, jer važno je ko je na tom čelu i ko ima razumijevanje za sport. Nama je jako bitno bilo utakmica protiv Makedonije, gdje smo na poluvremenu imali egal utakmicu, a na kraju smo ipak uspjeli pobijediti. Tu smo se psihički digli. Prva okupljanja, prošli smo bez povrijenja drugih, znači niko nas nije vjerovao. I sad smo ostvarili nešto što je veoma lijepo. Ostvarili smo drugo mjesto, ušli smo na diviziju.